Draga Zdenka, dobrodošla u Kik. Hvala. Poznaš Kik, je li tako? A naravno, tu smo redovito. Tako je, i gledala si i izbor Misi Mistera Turizma na kojem si i pjevala, da, gdje su naše finalistice i finalisti nosili Kik kao glavnu kolekciju. Da, bilo je fantastično. Što si prošli put odabrala? Sjećam se, prošli put sam odabrala tebi jednu tavu za dva jaja, što sad moraš smanjiti jer si na dijeti, znači tavu za jedno jaje. Sebi jedan lijepi baloner, nešto suđa i nešto za moju macu, što ću i ovaj put. E, super. A reći ću i našim gledateljicama i gledateljima Celebrity Makeovera da Kik ima novi katalog, a u novom katalogu ima sve sjajne, sjajne stvari. Međutim, evo, na primjer, udobno se smjestite i pogledajte ovu sjajnu garnituru za samo 599,90. Zdenka, pripremio sam ti dvije prekrasne Kik kombinacije, one damske, zato izvoli prema garderobi. Super. A ne, prvo mi moraš reći koji je slogan Kika. Pa naravno da znam. Da čujem. Kvalitetno, pametno i povoljno. Ha, bravo, izvoli. Evo, Boris, našla sam ti za jedno jaje. Ovo ti je doručak. Super, a vidiš, rekla si mi da želiš i ove šalice. A, jako lijepe šalice. Prošli put da si ih vidjela. Ovako masivne šalice. Da, hoćemo uzeti. To je za kavu i za čaj. Čino, za čaj, za sve. Dva komada. I još ćemo uzeti, evo, na primjer, iz... I još ćemo nešto uzeti. Dobro. Dobro. Okej. Okay. Ovi tanjurići su. Super, evo uzet ćemo i jedan tanjurić. Može, idemo dalje. Idemo dalje. Zdenka, rekla si mi da želiš na svoj grunt u Istri ove solarne lampe, a u Kiku ih možeš naći različitih varijanti. Evo, ja bih ti predložio ovu prekrasnu kao kristalnu kuglu. Jako lijepo, da. Pa me zanima koliko ih trebaš. Koliko dođu? Pa evo, vrlo povoljne su. Jedna košta 49 kuna. 49 kuna. Recimo 5 komada. 5 komada, može. Thank you.
Za početak ću te pitati koju si kombinaciju odabrala? Odabrala sam onu prvu kombinaciju sa crnom bluzom od čipke. Ona je jako lijepo. I torba ide krasno s to. Odlično. A hlače su fantastične. Hlače su od finog svilenkastog materijala koji lijepo padaju. Dobro. Imaju bijelu trakicu sa strane. Vrlo moderno. Pa ti si jedna moderna ženska. Od uvijek bila. Vidim da si odabrala i ove šalice. Odabrala si ovo za šećer. Ovo je jedna sjajna mala teglica sa kaktusima. Lijepo. Viseća. Viseća, da. Gdje ćeš sa ovim stolićem? Pa i to bi ja na terasu bi stavila. Uvijek imam neke tegle sa cvijećem u raznim visinama, tako da bude kao jedan vrtić. Super. Vidim da, kak se zove tvoja maca? Moja maca se zove Grofica Puškin. Dobro, to si je uzela, za što je to? Ovo je za grebanje. I ove prekrasne solarne lampe koje si odabrala, osjećam se kao kip slobode. Bravo. Zdenkić, hvala ti puno. Hvala tebi. Kaj si bila u Kiku, a nakon Kika idemo dalje.